ode nazad. Na kraju ostalo živjeti, a vjerujem da se svi sjećaju Matije, kojeg smo isto tako odhranili, on je sada u Kuterevu. Evo, ovo su isto tako medvjedi koji su spašeni i nemoguće ih je vratiti u prirodu, ali upravo njihova ljepota, njihova interakcija, zanimljivost i ovaj interpretacijski centar će nam pomoći da i dalje dižemo svijest oko potrebe za njihovom zaštitom u prirodi, kao i drugih vrsta hrvatskih zaštićenih životinja. Stavili ovako lijepo, kao što je nova nastamba za medvjede, ovo je interpretacijski centar za zaštićenu faunu Hrvatske. Kada vidimo koliko su ovi novi medvjedi koji su ovdje stigli, uživaju u tome, stvarno ih je divno promatrati i pozivam sve posjetitelje da ne dođu i prođu i pogledaju ih, nego da zastanu, pogledaju, jer stvarno imaju što vidjeti, ostati pola sata ovdje, vidjet će predivnu igru. Ovi medvjedi su nam stigli iz bojnica, iz utočišta za divlje životinje iz Slovačke, imaju 4,5 godine, brat i sestra su, zovu se Kveta i Albert. I iznimno su zanimljivi, vole interakciju, vole igru i uživaju, stvarno uživaju nove nastambi. Naime, i u tom utočištu u Slovačkoj je bilo premalo mjesta za broj medvjeda koji je tamo prisutan, tako da su živjeli puno manje nastambi i evo postali su naši zagrebački medvjedi. Vidite da stanemo u ove društve gdje pjeva. Na način da im bolje omogućimo život, mi im postavili neke igričke unutra koje su adekvatne njihovoj veličini i snazi. To je to u principu. Ime i prezime? Alan Kušić. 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 Ti maritelj ili? Voditelj sektora. Voditelj sektora zvijeri. Zvijeri. Voditelj sektora zvijeri. Ok. To su interakcije sa primariteljima, znači doslovce im se dječki moraju približiti, moraju uspostaviti takozvani kontakt s njima, da se mogu vratiti u unutarnju nastambu, na poziv i tako, da su u svakom slučaju pod kontrolom, da možemo s njima krenuti na pravi način. Dečki predostavljam ulaze unutra, kako su negdje? Znači dečki ulaze unutra, ali nikada kad su oni unutra prisutni. Znači indirektni kontakt. Znači indirektni kontakt. Morate uvijek paziti jer medvjed zelena, jer to nije u principu domaća životinja. Oni su pošli na način da će ti doći na hranu, na poziv, ali izuzetno se treba paziti na blizinu kontakta da vas nekako da ime šape ili neče. Već da
Znači, mi smo sretni što uopće imamo smeđe medvjede u našoj ustanovi i sretni smo što smo mogli pružiti ovakvu nastambu, jer prije su živjeli u nastambi koja je bila oko 250 samog kvadrata, a sad smo im omogućili nastambu koja je čak 7 puta veća i ima sve elemente koje oni mogu naći u prirodi. Htjeli smo imitirati njihovo prirodno stanište. Vidjeli ste kako Kvetina, zapravo zmilja zovemo Kveti, obožava vodu. Znači ona već pokazuje te interakcije s vodom i mislim da će ona koristiti ovaj cijeli kanal koji smo omogućili njima, iskoristili smo ovaj potencijal koji imamo. Također vidite da je nastamba ima i ne samo ravna i betonska, nego ima i prirodne elemente. Isto tako oni imaju mogućnost, ukoliko se ne sjećaju sigurno ili malo mi je dosta, mogu se povući drugu vanjsku nastambu ako to žele. Također imamo i taj medicinski tavez, kako mi to nazivamo, gdje ćemo ih učiti na vaganje, znači na uzimanje potencijalne terapije, upravo kad nekako bude potrebno. Tako da, evo, u principu, jako smo sretni što smo im omogućili ovakvu nastavu koja je imitira njihovo prirodno stanište.